أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, lam, ra. Ovo su ajeti knjige jasne. Objavljujemo je kao Kur'an na arapskom jeziku da biste razumjeli. Objavljujući ti ovaj Kur'an, mi tebi o najljepšim događajima kazujemo, iako prije njega nisi doista ništa znao. Kada Jusuf reče ocu svome, o oče moj, sanjao sam 11 zvijezda i sunce i mjesec, i u snu sam ih vidio kako mi se pokloniše. On reče, o sinko moj, ne kazuj svoga sna braći svojoj, da ti ne učine kakvu pakost. Šeitan je doista čovjeku otvoreni neprijatelj. I eto tako, gospodar tvoj će tebe odabrati i tumačenju snova te naučiti, i milošću svojom tebe i Jakubovu porodicu obasuti, kao što je prije tebe obasuo pretke tvoje Ibrahima i Ishaka. Gospodar tvoj zaista sve zna i mudar je. Istinu je rekao uzvišeni Allah. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je Božji blagoslov na Muhammeda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. Neka, ako Bog da, uzvišeni Bog bude zadovoljan i prihvati sve ibadete, pokornosti, dove i noćna bdijenja dragih postača, i neka u ovom mubarek mjesecu spusti svoju sveobuhvatnu milost na cijeli muslimanski umet i na cijelo čovječanstvo. Postavlja se jedno pitanje. Kako je moguće da se čovjek pobuni protiv samog sebe, da sebi čini nasilje i nepravdu, da sam sebi uzrokuje gubitak,
Iako je čovjekova priroda i njegova suština usmjerena ka ostvarivanju koristi, ka postizanju savršenstva, ka izbjegavanju štete i udaljavanju od svih neugodnosti. Kako je moguće da čovjek učini nešto protiv sebe? Tako u Kur'anu čitamo, oni rekoše, Gospodaru naš, sami smo sebi nepravdu učinili. Dakle, svjesni su da su izgubili svoju sreću. I ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, sigurno ćemo biti izgubljeni. Postavlja se pitanje, kakvo je značenje nasilja i nepravde prema sebi? Naime, nasilje i nepravda proistječu iz zlobe prema nekome. Kako je moguće da čovjek bude protivnik samom sebi, da priča protiv sebe, da učini nešto na svoju štetu? Plemeniti Kur'an je ovo pitanje razjasnio u prikazu jedne scene na sudnjem danu. On kaže, na dan kada budeš vidio kako se pred vjernicima i vjernicama iz desne strane njihove svjetlo njihovo bude kretalo. Blago vama danas, džennetske bašće kroz koje teku rijeke u kojima ćete vječno boraviti. Obraća se poslaniku i govori da će on vidjeti, kao i meleci i vjernici, kako se vjernici i vjernice nalaze u auri svjetla, nalaze se uronjeni u svjetlo sa svih strana i meleci će ići da ih dočekaju i da im donesu radosnu vijest o jednom lijepom, čistom, trajnom i vječnom životu, u kojima će vječno ostati, i to je veliki uspjeh. Istovremeno, licemjeri se nalaze u jednom mraku i ne vide ništa osim sebe i rezultata svojih dijela. Oni se obraćaju vjernicima. Zar nismo bili uz vas? Vjernici će odgovoriti potvrdno, da, bili ste. Licemjeri će zatražiti od vjernika da im se okrenu kako bi se okoristili njihovim svjetlom, da bi mogli pronaći put i ići tim putem. Odgovor koji čuju će biti: vratite se natrag, pa drugo svjetlo potražite. Ovo svjetlo koje vi ovdje vidite je svjetlo namaza, svjetlo posta, svjetlo zekata, svjetlo ljubavi prema Božjim robovima, svjetlo učenja, nauke, morala, duhovnosti. Mi smo to donijeli sa sobom i nije odavde. I tada će licemjeri pitati: zar mi nismo bili s vama? Vjernici će odgovoriti: bili ste. Ovi će opet upitati: pa kako onda da ste vi u svjetlu, a mi smo u mraku? Bili smo sugrađani, živjeli smo u istom okruženju, imali smo istu odjeću. Reći će im: imali ste nekoliko nedostataka. Prvo je, sami ste sebe zavaravali. To je zapravo prevara koja je došla iz vaše unutrašnjosti i to zavaravanje je bila vaša greška. Drugo, iščekivali ste, uvijek ste čekali u zasjedi kako bi se vjeri i vjernicima zadao neki udarac, pa da vi to razglasite. Treće, i sumnjali ste. Uvijek ste izazivali sumnje u vjeri, u društvu, u moralu, u duhovnosti. Na primjer, pitali ste: ko se to vratio iz groba pa da kaže kako je u grobovima? Uvijek ste promovirali sumnje i nedoumice. Četvrto, puste želje su vas zavaravale.
Imali ste dugotrajne želje. Trebam učiniti ovako, trebam uraditi onako i uvijek ste bili u stanju želje. 5. Šejtan vas je o Allahu obmanuo. Iz ovog ajeta je jasno da mi 4 koraka prije šejtana sami sebe zavaravamo. Kada prestanemo sebe zavaravati i dok u svojoj duši ne izazovemo ove probleme, šejtan nas neće zavarati. Ova obmana šejtana nastupa onda kada mi pokažemo svoju spremnost da mu se predamo. Zato se u Kur'anu upravo na to ukazuje i to je jedan Božji zakon u stvaranju. Za koga je već određeno da će svakog onog ko njega uzme za zaštitnika na stramputicu zavesti i u patnju ga ognjenu dovesti. Dakle, svako ko prihvati predvodništvo šejtana i ko sluša šejtanove riječi, šejtan ga poziva i malo pomalo odvodi u one plamenove vječne vatre njegovih ružnih dijela, pogrešnih mišljenja i ispraznih uvjerenja. Ovo su riječi Kur'ana. Prema tome, čovjek sam sebe zavarava. Ali da vidimo kakva je analiza ovog pitanja. Velikani vjere su u vezi s time kako čovjek može sam sebe zavarati, iznijeli svoje stavove i mi ćemo ukratko ukazati na njih. Jedan od razloga je nemar i zaborav. Tačno je da čovjek ne može sebi željeti zlo. Znači, svjesno i namjerno neće sebi učiniti zlo. To je jedna prirodna stvar i svakome je jasna. Ali, budući da čovjek ima brojne potencijale i sposobnosti, on ima različite želje i ima razne nagone i ti nagoni i sposobnosti koji su snage čovjekovog ega i na raspolaganju su čovjeku, ponekad zbog nemara ne budu jednako tretirani. Jednom se nagonu posveti više pažnje, a drugi bude zanemaren. I kao rezultat toga, onaj potencijal i nagon koji je zanemaren polako gubi ulogu u čovjekovom životu. Na taj način čovjek ulazi u ekstremnost. Nemar prema različitim nagonima čovjeka dovodi do toga da kod njega jedan segment života dominira nad drugim segmentom. Na primjer, mi ovo imamo u svakodnevnom životu. Čovjek voli hranu, a voli i zdravlje. Ali ako postane nemaran i pretjera sa uzimanjem hrane, to pretjerivanje u hrane dovodi do gubljenja zdravlja. Prema tome, ovaj nemar je jedan od onih faktora koji dovode do toga da različiti čovjekovi potencijali izgube svoju uzajamnu ravnotežu i da jedan segment postane dominantan u odnosu na druge. Ako Bog da, ovu raspravu ćemo nastaviti u sljedećem razgovoru, tako da će nam odgovor biti jasniji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.